Dobrodošli u novo izdanje emisije Iz srca Europe. Iz otvorenog studija u Europskom parlamentu u Briselu danas predstavljamo konferencija Javno zdravstvo kroz viziju i načela Andrije Štampara, oca modernog javnog zdravstva. To je tema naše današnje emisije o kojoj razgovaramo i u kojoj sudjeluju Karlo Ressler, hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu, profesorica Mirjana Kujundžić-Tiljak, ravnateljica Škole narodnog zdravlja Andrija Štampar, akademik Zvonko Kusić, posebni savjetnik predsjednika Vlade Republike Hrvatske i profesor Boris Brkljačić, prorektor Sveučilišta u Zagrebu. Svima srdačna dobrodošlica. Hvala. Ove godine Republika Hrvatska i znanstvena zajednica obilježavaju 95. obljetnicu postojanja Škole narodnog zdravlja Andrija Štampar u sastavu Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, čiji je utemeljitelj otac modernog javnog zdravstva i međunarodno priznati stručnjak u području medicine Andrija Štampar. Obljetnica je bila jedan od razloga za održavanje konferencije na kojoj su posebno istaknuti i prikazani i izazovi javnog zdravstva danas. Gospodine Ressler, kao organizator ovog važnog skupa u kriznim i izazovnim vremenima za europsko i svjetsko zdravlje, pogotovo na području javnih politika i javnog zdravstva, kako procjenjujete civilizacijski doprinos Andrije Štampara, kojeg ste u vašem izlaganju nazvali vizionarom koji je bio ispred svog vremena, a oduvijek pripadao i Hrvatskoj, i Europi, i Zapadu u onom najboljem smislu? S kojim temeljnim porukama prema hrvatskim i europskim građanima nastupa konferencija o javnom zdravstvu i budućnosti javnog zdravstva, čiji ste inicijator i organizator u Europskom parlamentu u Briselu? Temeljna poruka je bila upravo to, da su u vrijeme pandemije poruke Štampara jednostavno vrijednije, važnije, relevantnije nego što su to možda bile čak i ranije, da bez obzira na sve one rasprave kojima smo svjedočili ovdje u Europskom parlamentu, ali još više u jednoj znanstvenoj i zdravstvenoj zajednici, debate oko pristupa takvoj najvećoj zdravstvenoj prijetnji u zadnjih nekoliko desetljeća, jednostavno da postoji jedno suglasje svih njih, svih nas, a to je da su potrebne opće zdravstvene mjere koje su usmjerene na prevenciju i to je u konačnici i jedna od temeljnih poruka učenja doktora Andrija Štampara. I u takvom kontekstu, u takvo vrijeme, ali i u vrijeme dramatičnih promjena koje se događaju u području javnog zdravstva, uzrokovanih i digitalizacijom, ali isto tako i starenjem ne samo Europe, nego globalno, vidimo da iskustvo i učenje osobe koja je bila poznata do svog života, koja je izašla iz svog laboratorija i ostavila i operativan pravi učinak kao jedna od ključnih osoba i u osnivanju Svjetske zdravstvene organizacije. Jasno je da takav koncept, takve ideje zaslužuju biti još više prepoznate i zato mi je bilo drago zajedno sa Školom narodnog zdravlja Andrije Štampar organizirati ovu konferenciju i predstaviti njegov rad, njegova načela, ali u jednom današnjem kontekstu i ovdje u Europskom parlamentu. U svakom slučaju konferencija u pravo vrijeme, u pravom trenutku. Profesorice Kujundžić-Tiljak, vaše izlaganje na konferenciji nosi naslov "Svaka osoba ima temeljno pravo na zdravlje". Naglašavate da je zdravlje jedno od temeljnih ljudskih prava i vrijednosti, preduvjet za gotovo sve ostalo u životu čovjeka kao pojedinca, ali i čovjeka kao temelja zajednice. Koliko je Andrija Štampar, osoba čije ime nosi i vaša institucija u Hrvatskoj, bio ključan u postavljanju temelja javnog zdravstva u Hrvatskoj, Europi i svijetu i cijeni li ga svjetska javnost onoliko koliko on to zaslužuje? Taj naslov zapravo su riječi Andrije Štampara koji je izgovorio kao predsjedavajući prve skupštine Svjetske zdravstvene organizacije u Ženevi 1948. godine. Njegove ideje od njegovog početka, još kao studenta, pa zatim kao mladog liječnika, su uvijek bile iste. On se zalagao za dostupnost zdravstvene skrbi svima, za pravo na zdravstvenu zaštitu svih, za unapređenje zdravlja, za sprečavanje bolesti. Živio je to cijeli život, učio nas je tome i njegove ideje i njegova vizija još su uvijek s nama. On je pravi putokaz za to. Naravno, kao svaki čovjek koji je napravio tako jako puno i tako zapravo u svoje vrijeme vrlo napredno, nije vjerojatno dovoljno prepoznat, ali možemo od njega učiti i možemo ga slijediti.
Drago nam je da ste nam danas nešto više rekli o Andriji Štamparu. Akademiče Kusić, Andrija Štampar je posebice u vrijeme pandemije COVID-19 ponovno spominjan i vrednovan širom svijeta. A u Hrvatskoj cijenimo li dovoljno Štamparevo djelo, koliko to elemente života i rada Andrije Štampara Hrvatska akademska zajednica danas baštini? Pa, velika je baština Andrije Štampara. Mi slabije cijenimo njega. On je jedan od najvećih Hrvata uopće, više je prepoznat vani nego kod nas. Zasluge Andrija Štampara su u tome što je on prvi povezao društvo i bolest, i bolesnika. Dakle, on je postavio tezu da liječenje ljudi nije samo monopol liječnika, nego je to povezano sa društvom, dakle sa cijelinom i sa ekonomijom. Dakle, svako društvo na neki način utječe na uspjeh liječenja i obrnuto. Dakle, zdravlje populacije daje snagu i ekonomiji nekoga društva. To je bilo u to doba kada je uglavnom zdravstvo bilo privatno, to nije bilo dobro ni prihvaćeno, tako da je on imao problema i sa medicinskom zajednicom, jer je to bilo toliko napredno i toliko ispred vremena. I on je postavio tezu koja se danas kroz socijalna osiguranja koja su uopće poznata u svijetu, da ne smije pacijent direktno plaćati liječniku, nego da mora ići kroz osiguranje. To je tada bilo još više revolucionarno. Ali ono kad ste u uvodu ste bili rekli da je on značajan, pa ste nabrajali Hrvatska, Europa i rekli ste Zapad, međutim i Istok. On je boravio više od 3 godine u Kini. I model koji on postavio u tadašnjoj Kraljevini Jugoslaviji je prenesen i u Kinu. Dakle, on je bio od tada Lige naroda ekspert, najpoznatiji ekspert za javno zdravstvo i boravio je po cijelom svijetu i stekao je tu jednu takvu prepoznatljivost, tako da je on možda ne samo u zdravstvu, nego i u socijalnoj politici bio vrlo napredan i mi, nažalost, preslabo se ponosimo s njim i premalo njegove tekovine danas prihvaćamo. Hvala akademiče Kusić na ovim vrlo zanimljivim informacijama. Profesore Brkljačić, i sami ste liječnik, profesor Medicinskog fakulteta te prorektor za studente preddiplomske i diplomske studije. Kako vašim mladim i novim studentima predstavljate Andriju Štampara, a što volite izdvojiti o ovom našem velikanu javnog zdravstva kada ste u kontaktu s inozemnim liječnicima, profesorima, rektorima? Što od Štampara pak svi baštinimo i dijelimo danas neovisno o našim profesionalnim polazištima? Pa eto, mislim da je suvremeni način života u Europi i činjenica da je Europa kao kontinent vjerojatno najugodnije mjesto za život uvelike posljedica toga što je u Europi dostupna zdravstvena skrb, dakle ono što se zove National Healthcare System, što je recimo i Englezi smatraju jednim od najvećih baština u svojoj povijesti, a što prije Drugog svjetskog rata nije bio slučaj, jer kao što je rekao akademik Kusić, sve je bilo dakle privatno. Dakle, upravo činjenica da je većini populacije u Europi dostupna zdravstvena skrb i činjenica da im je dostupno visoko obrazovanje je jedan od najvećih benefita i prednosti koje život u Europi nosi stanovništvu. Dakle, naš Andrija Štampar kao jedan od najvećih hrvatskih liječnika u povijesti hrvatske medicine je sigurno tu doprinio jako puno. On očito je prepoznat, on je bio dakle prvi osnivač Svjetske zdravstvene organizacije, on je bio i rektor našeg sveučilišta i dekan Medicinskog fakulteta i predsjednik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Škola narodnog zdravlja koja nosi njegovo ime je jedan od najvažnijih i međunarodno najprepoznatljivijih dijelova Medicinskog fakulteta sa vrlo razgranatom međunarodnom aktivnošću i naši studenti su već od samog početka studiranja itekako upoznati sa tim, sa socijalnom medicinom, sa javnim zdravstvom. Ja mislim da dobijaju naši studenti bolju i opsežniju edukaciju iz područja javnog zdravstva nego što je to slučaj na većini medicinskih fakulteta u Europi i upravo je to posljedica, da kažemo tako, ostavštine Andrije Štampara.
Hvala, profesore Brkljačić. Čuli smo dakle mnogo zanimljivog o poukama i ostavštini Andrije Štampara, o tome kako su njegovo djelo i filozofija ugrađeni u suvremene sustave javnog zdravstva i zdravstvene zaštite u Hrvatskoj, Europi i svijetu, te kako nam njegove lekcije pomažu poboljšati zdravstvenu skrb općenito. U drugom dijelu emisije pokušat ćemo prikazati smjernice ili okvir koliko iskustvo i ostavština Andrije Štampara može pomoći u svladavanju i odgovoru na nove izazove javnog zdravstva danas. Gospodine Ressler, koje su izazove u području javnog zdravstva Europski parlament i ostale europske institucije detektirali i koji je naš odgovor na te izazove? Više ih je. Prije svega čini mi se da stvarno jesmo na jednom pragu duboke transformacije, ako ne i revolucije u području zdravstva šire i od Europske unije, prije svega zbog velikih tehnoloških promjena koje omogućavaju i nove mehanizme i liječenje bolesti, ali isto tako jedan naglasak koji mora biti i na prevenciji, koji je puno šire od samo pojedine države članice. Na europskoj razini pandemija je bila svakako jedan od onih okidača, akceleratora koji je još jednom podcrtao ono što je bilo jasno i ranije, a to je da u zajednici 27 država članica je potrebno pospješiti i pojačati zdravstvenu suradnju, da je potrebno raditi na smanjivanju razlika koje, nažalost, još uvijek postoje između pojedinih regija, između pojedinih država, ne samo u gospodarskom, društvenom smislu, nego i u smislu ishoda, liječenja i od zloćudnih bolesti, tako da je to nešto na čemu se dosta pokušava napraviti i kroz kohezijsku politiku, kroz europske fondove, kroz sve ono što se omogućava da se osnaži i hrvatski zdravstveni sustav, ali to su sve neki od problema sa kojima ćemo se morati suočiti i u svakoj od tih točaka čini mi se da je Štamparova ostavština i više nego relevantna i danas. Hvala, gospodine Ressler. Profesorice Kujundžić-Tiljak, vaša institucija, čija ste ravnateljica, a to je Škola narodnog zdravlja Andrija Štampar, ovih je dana proslavila 95. rođendan, dakle gotovo 100 godina Hrvatska i Zagreb imaju jednu takvu instituciju. Pred kojim izazovima vidite sebe i vašu instituciju te javno zdravstvo u Hrvatskoj i Europi ove 2022. godine? Škola narodnog zdravlja od svog početka 1927. godine, a pogotovo od 1947. kada ulazi u sastav Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, ima glavnu zadaću poučavanju i provođenje znanstveno-istraživačkih istraživanja u području javnog zdravstva. Poučavanje svih, prvenstveno zdravstvenih djelatnika, liječnika i drugih zdravstvenih djelatnika na svim razinama, od preddiplomske, diplomske i poslijediplomske razine, ali tu nestaje naša misija. Naša misija je i poučiti sve o tome kako unaprijediti zdravlje, kako spriječiti bolesti i kako se odgovorno ponašati. Odnosno, naša misija je zapravo dizanje zdravstvene pismenosti svih. To je ključ. Visoka razina zdravstvene pismenosti je ključ za zdravlje jednog naroda. Ona je preduvjet za uspješno funkcioniranje zdravstvenog sustava, a sve to moramo napraviti po načelu Andrije Štampara. Njegov najljepši citat je da se pitanje javnog zdravlja ne mogu riješiti naredbama odozgora, nego poučavanjem i ljubavi. I nadam se da će nam to biti i putokaz za iduće izazove u tom smislu, u tom području. Hvala, profesorice Kujundžić-Tiljak. Akademiče Kusić, posebni ste savjetnik predsjednika Vlade Republike Hrvatske, pa možete li s nama i našim gledateljima i slušateljima podijeliti vaš savjet kako se nositi i koja su moguće rješenja za izazove na području javnog zdravstva danas i u bliskoj budućnosti? Hvala na pitanju. Ja bih to povezao baš sa Štamparom. Recimo, iako je to prije 100 godina on izdao taj svoj poznati manifest gdje je u 10 točaka stavio glavna pitanja i zanimljivo je da je kao prvo pitanje stavio obavještavanje, dakle informaciju. I to se pokazalo sada i on kaže sam da edukacija nije dovoljna, nego je važna
povezana sa informacijom. Dakle, ukoliko informacija nije korektna, to smo vidjeli u zadnje u internetsko doba gdje smo imali različite teorije zavjere i krive informacije. Dakle, u modernom društvu zanimljivo je važi isti postulat koji je on postavio. Dakle, informacija i na neki način promocija su jednako važne kao i sama suština. I to je recimo zadaća svakog modernog društva. Dakle, mi koji se bavimo i kliničkim radom smo svjesni toga značenja. Dakle, to je nešto novo. A inače, što se tiče ostavštine Andrija Štampara, utjecaja na danas, to smo zaboravili reći da recimo njegovi postulati važe danas i za dobar dio nerazvijenog svijeta. Dakle, on je to radio prije 100 godina u svom selu. Dakle, vizija njegovog sela rodnoga je njemu stalno bila pred očima. I zanimljivo je da danas skoro polovica svijeta trpi iste tegobe koje je trpilo njegovo selo. Tako da nije suvremen. On je suvremen vjerojatno u pola svijeta, a u ovaj drugi polovicu svijeta zapadnoga, ako se prevedu pojedine stavke njegovih postulata, onda također imamo da možemo od njega i dalje učiti i crpiti viziju. Dakle, on je bio vizionar i ono što je važno reći, on nije bio samo vizionar i idealista, on je bio čovjek od akcije. Dakle, to je njegova glavno obilježje. I bio je borac za pravdu u današnjem smislu, ako to prevedemo prema današnjim standardima. Hvala akademiče Kusić na ovim zanimljivim dodatnim informacijama. Profesore Brkljačić, koji vaši prijedlozi na putu pružanja odgovora na izazove za javno zdravstvo danas i u skoroj budućnosti, koji su vaši odgovori? Pa evo, kao što smo i čuli, vrlo je heterogena zdravstvena skrb u svijetu, a nažalost i u Europi. Događaju se brojne vrlo brze promjene, digitalizacija, data sharing na razini Europske unije, European Beating Cancer Plan, uvođenje umjetne inteligencije u zdravstveni sustav imat će ogromne reperkusije u sljedećih 10 godina na način kako se prakticira zdravstvena skrb. Međutim, bez obzira na sve to i bez obzira što je prošlo preko 60 godina od Štamparove smrti, dakle, mnoge njegove ideje su, kao što smo čuli, vrlo relevantne. Vrlo je važno očuvati javno zdravstvo, dostupnost zdravstvene skrbi širokim segmentima populacije u svim europskim zemljama. Tako da mislim da dakle, za budućnost javnog zdravstva postoje određeni problemi. Prevencija je izuzetno bitna. Mi imamo danas i epidemiju patološke debljine, ovisnosti, raznih patoloških stanja koje su dijelom i posljedica COVID pandemije gdje su se pogoršali nakon toga. Dakle, tu je uloga javnog zdravstva zaista izuzetno velika i nadam se da će, dakle, te Štamparove ideje i dalje biti prisutne, a one jesu kod nas nedvojbeno prisutne, ali i drugdje u Europi, i da ćemo ih na neki način jače promovirati. Zahvaljujem profesore Brkljačić. I na kraju još jednu riječ hrvatskom zastupniku Karlu Ressleru, organizatoru ove konferencije o javnom zdravstvu u Briselu i sjećanja na vizionara Andriju Štampara, čije pouke i poruke, iako izrečene prije 100 godina, i danas odzvanjaju u vremenima dubokih tehnoloških, političkih, ali i socijalnih transformacija u kojima živimo i koja živimo. Gospodine Ressler. Možda onda još jedan pokušaj sumacije ključne ideje, onoga što smo zapravo, nekako mi se čini, u ovom panelu svi pokušali reći. A to je da je Štampar imao duboko poznavanje, razumijevanje ne samo medicine, nego šire društva, da je na temelju takvog dubokog razumijevanja imao svoju ideju, imao svoju viziju što želi postići, ali da se nije zadovoljio sa time da, bez obzira što je bio svjetski čovjek, što je bio građanin svijeta, da o tome samo raspravlja u nekakvim ispraznim razgovorima, u nekakvim idejama koje bi bile apstraktne i odijeljene od realnosti, nego je imao i znanje kako da operacionalizira takve ideje, kako da ih provede u realnost, u stvarnost i kako da na najmanjoj razini, čuli smo ovdje sa primjerom, dakle, kraja iz kojeg je dolazio, napravi nekakvu smislenu, dugotrajnu promjenu.
To su sve poruke koje su itekako realne i relevantne i nama danas u trenutku kada se cijela Europa suočava i sa značajnim starenjem stanovništva. Zbog toga mi je drago da je na konferenciji govorila i naša potpredsjednica Europske komisije Dubravka Šuica, koja se bavi upravo sa tim područjem i koje također pokazuje da je riječ ne samo o zdravstvu u nekakvom užem smislu, nego o široj socijalnoj politici. Na kraju mislim da stvarno možemo biti ponosni, to je također bio jedan od motiva zbog čega smo željeli ovo organizirati u Europskom parlamentu, sa činjenicom da Štamparovo djelo govori na neki način o neprekinutoj cijeloj prisutnosti i pripadnosti Hrvatske jednom europskom civilizacijskom krugu i da je to nešto što je bilo neprekinuto bez obzira na sve promjene u državnim uređenjima koje je Hrvatska imala, ali jasno znamo gdje nam je mjesto i također kao za svaki relativno mali narod, mislim da također ono što možemo izvući kao jednu poruku je da moramo biti otvoreni prema Europi, otvoreni prema svijetu, razumjeti sve ono što dolazi i koji su problemi, koja je situacija u našoj zemlji, ali isto tako biti spremni da sa jednom širom vizijom to sve mijenjamo i činimo boljim. To je nekako glavni cilj i glavni razlog zašto i jesmo mi ovdje u Europskom parlamentu i bilo mi je zato drago zajedno sa Školom narodnog zdravlja organizirati ovu konferenciju. Hvala gospodine Ressler i najljepše zahvaljujem svim gostima emisije i konferencije u Briselu. Svima puno uspjeha u daljnjem radu i promicanju iskustava i ostavštine Andrije Štampara. Posebne zahvale zastupniku Ressleru i njegovim suradnicima na organizaciji i pripremama ove zaista vrlo važne konferencije. I time smo pri kraju još jedne emisije iz Srca Europe. Naši i vaši gosti bili su Karlo Ressler, hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu, profesorica Mirjana Kujundžić-Tiljak, ravnateljica Škole narodnog zdravlja Andrija Štampar, akademik Zvonko Kusić, posebni savjetnik predsjednika Vlade Republike Hrvatske i profesor Boris Brkljačić, prorektor Sveučilišta u Zagrebu. I bilo je to sve za danas iz Europskog parlamenta u Briselu. Hvala na pozornosti, ja sam Alen Legović, želim svako dobro, pratite nas i na kanalu YouTube. Vidimo se i čujemo uskoro iz Srca Europe.